Evo ljudi, nakon gotovo dva sata intenzivnih razgovora koji u nekim trenucima i nisu bili baš najugodniji, ali to je tako, nije ni ugodno bilo vama ovi tri tjedna biti i ovdje ispred zgrade vaše firme dolje. Onaj dio sporazuma koji nam je bio zajednički cilj da danas postignemo dogovor kako bi se nastavio rad dalje u cestama Šibenik, a kako bi vi prije svega ostvarili onaj svoj prvi i osnovni interes da imate pravo na kolektivno pregovaranje i da na neki način razriješimo ono što sam i rekao i prije, sporne dijelove pravilnika o radu koji je prouzročio ugovore koje ste počeli dobivati itd. itd. Ja ću vam sad pročitati prijedlog sporazuma, rekao sam da ćete vi odlučiti da ga prihvatimo. Dakle, ispred mene, kao predsjednika Saveza samostalnih sindikata Stjepana, vaše predsjednika sindikata prometa i veza štrajkačkog odbora, nama je prijedlog sporazuma u ovom trenutku prihvatljiv, ali vi imate zadnju riječ, vi ga morate odglasati. Ja ću ga pročitati. Dakle, vi ste već imali prilike do sad neke dijelove njega vidjeti, on je u većem dijelu ostao isti. Dakle, članak 1 kaže, ovaj sporazum ugovorne strane suglasno utvrđuju da je dana 9.5.2023. godine pokrenuta inicijativa za početak pregovora o sklapanju kolektivnog ugovora na razini poslodavca Cesta Šibenik d.o.o. Druga konstatacija, dana 1.6.2023. godine pokrenut je postupak mirenja koji je okončan istog dana te je utvrđeno da mirovanje nije uspjelo. C. Da je dana 6.6.2023. godine sindikat donio odluku o organizaciji i najavi štrajka. Pod D. Da je dana 7.6.2023. godine sindikat najavio štrajk poslodavcu i javnosti. Sljedeće, da je štrajk započeo dana 12.6.2023. u 7 sati u krugu uprave zgrade poslodavca. Sljedeće, da radnici prosvjeduju ispred zgrade Šibensko-kninske županije od 16.6.2023. godine u vremenu do 12.15 sati, da je dana 13.6.2023. godine donesena presuda Županijskog suda u Šibeniku kojom se odbija tužbeni zahtjev tužitelja Cešte Šibenik d.o.o. i utvrđuje da je štrajk zakonit, odnosno da je organiziran s dopuštenjem i ciljem i svrhom, što je u svojoj presudi od 27.6.2023. godine potvrdio je Vrhovni sud Republike Hrvatske kojim je odbio žalbu tužitelja. Dakle, cijeli članak 1 je konstatacija i ona se potvrđuje u samom sporazumu. Članak 2. Prvi osnovni uvjet koji smo tražili, poslodavac obvezuje odmah po zaključenju ovog sporazuma pristupiti kolektivnim pregovorima o zaključenju kolektivnog ugovora na nivou poslodavca Ceste Šibenik d.o.o. Dakle, odmah nakon zaključenja ovog sporazuma. Članak 3. Ugovorne strane suglasno utvrđuju da će do donošenja kolektivnog ugovora na nivou Ceste Šibenik d.o.o. primjenjivati postojeći kolektivni ugovor koji je na snazi do 31.10.2023. godine. Dakle, druga važna činjenica. Ugovorne strane su suglasne da se pravilnik unutar organizacije i sistematizaciji poslova društva koji je stupio na snagu dana 2.6.2023. godine i pravilnik o radu koji je stupio na snagu 6.6.2023. godine stavljaju u stanje mirovanja. Sindikat se obvezuje da će do 31.7.2023. godine dostaviti svoj prijedlog vrednovanja učinkovitosti rada radnika. Dakle, ovo što je bilo sporno, vezano u 70-30, vezano uz one ugovore, stavlja se u stanje mirovanja, sindikat će dostaviti svoj prijedlog do 31.7. Sindikat se obvezuje, članak 4, odmah po zaključenju ovog sporazuma, donijeti odluku kojom štrajk stavlja u mirovanje na vrijeme do zaključenja kolektivnih pregovora, a najkasnije do 30.9.2023. godine, a radnici odmah započinju sa radom. Dakle, štrajk stavljamo u mirovanje, cilj nam je da do 30.9.2023. godine dogovorimo kolektivni ugovor, ako to ne bude tako, nastavit ćemo sa štrajkom, jer smo jasni u tom dijelu. Članak 5. Ugovorne strane suglasno utvrđuju da će u roku od 15 dana, od dana zaključenja ovog sporazuma,
zaključiti protokol o načinu vođenja kolektivnih pregovora u kojem će se dogovoriti početak i krajnji rok završetka kolektivnih pregovora, a već smo i naglasili u prethodnom stavku da je to 39. Pregovora o sklapanju kolektivnog ugovora na razini poslodavca CESO Šibenik d.o.o. sukladno ovom sporazumu. Članak 6. Sindikat se obvezuje prihvatiti da su primici radnika vezani za učinkovitost radnika jedno od temeljnih prava koje proizlaze iz rada, zato smo i rekli da ćemo predložiti kriterije. Članak 7. Ugovorne strane suglasno utvrđuju da će doći, to je isto tako vrlo važno. Dakle, ugovorne strane suglasno utvrđuju da će se do 14.7.2023. godine dogovoriti modaliteti isplate plaće radnicima za vrijeme provedeno u štrajku. Plaća mora biti isplaćena, modalitete trebamo dogovoriti. Članak 8. Ukoliko se kolektivni pregovori ne završe zaključenjem kolektivnog ugovora najkasnije do 39.2023. godine, sindikat će donijeti odluku da se štrajk nastavlja, to smo već rekli gore. Ovaj sporazum zaključan je kada ga potpišu potpisnici i predstavnici sindikata i poslodavca, izrađuje se u tri primjerka, svakog potpisnika po jedan primjerak. Ja sam vam sada pročitao i evo, ja se nadam da možemo biti zadovoljni sa time. Prije nego što bi dao županu riječ, ja bih vas molio da odglasamo prihvaćanje ovog sporazuma, ovako javno glasujemo. Tko je za? Svi. Jel ima netko, jel ima netko protiv? Još jedno za kamere, molim vas. Ajde, tko je za? Svi. Zahvaljujemo vam. Hvala. Zahvaljujemo.